Vidim da ste se naoružali, a? Nećemo se sad skrivat, valjda, a? Je li prošla matura, je? Nije. Nije. A popravo. Najpametniji, 5.04 godine. To je to, a? Evo još ja. Nije još šta vuče. Ovo je malo divlije, ali dobro. Jesu to oni bicepsi, ono, a? A kako tako malo i cure da vidim. On ima najljepše ime na svijetu. Jel da? Marta se zove, to vam je najljepše ime. Kako se zove? Marta. Odlično. Ne, mi se zovemo Marta. Šale su super, evo. Cure, živjeli cure.
Ne bi ispalo da samo ženske snimam. Evo.
Živjeli, živjeli! Pozdrav! Smo spremni za feštu? Naravno, a? Idem ti ovdje sada. Bog, a vam je lipo, ajme! Nema veze što si prošla, pa i ti si ovdje, šta sad? Tako. U ispunjenom danju, noća se prava zabava. I kucaju se čaše, i sve u zdravlje naše. Dobar tek ti želim, dobar tek. Snimajte, vidite ga, to je predivno. Stavi u sebe. To je zapravo predivno dok jede. Da. To je maturalna, samo se jede, umjesto se pije. Kako se sve sam, čovječe, ajde.
i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Evo i vas malo. Tako lipo, odlično. To, živjeti meni. Thank you.